बात सब Dobro jutro, dobar dan. Želim vam poštovani slušatelji u jutrošnjem izdanju emisije Prva crta. Idućih dvadesetak minuta ćemo u društvu predsjednika udruge Hvidra Osijek 91. Miljenka Kolobarića. Naime, ta je udruga uz nedavni dan grada Osijeka nagrađena zlatnom plaketom Grb grada Osijeka za osobi doprinos u području socijalne skrbi. Što to rade u Hvidri Osijek 91. doznaje naša kolegica Amoreta Bajto. Prva na prvom. Hvidra Osijek je od Zagreba prva udruga koja je osnovana u Slavoniji i Barani, to za svetog Antu 1992. godine. Moji prethodnici, ali ja sam tad bio na bojišnicama, moji prethodnici koji su bile onda teški baš i na lidu koji su odmah išli u Mirovinu, napravili su u Zagrebu tu glavnu udrugu Hvidru, koja je bila u to vrijeme inicijator udruga za najteže invalide i da se skrbi o tim ljudima jer znate da je bio rat u velikom zamahu je ovdje kod nas prestao 1991. i umprofor došao ali mi smo išli na druga bojišta sve do 1996. godine i trebalo je se skrbiti o najtežim invalidima, njihovim obiteljima ja sam sam isto dva, ta navrata ranjama, hvala bogu nisam teže ali ovi koji su teže morali smo im opskrbiti i bolnice i smještaj i rehabilitaciju tako da je e, ta udruga u to vrijeme i, i sve ono što nosi kasnije s pravom i osnovana i gdje su moji prethodnici u tom vremenu jako jak dal veliki obol i u pisanju zakona o hrvatskim ratnim vojnim invalidima i i o skrbi njih, njihove obitelji. Što kažu brojke? Koliko ste tada okupljali članova, koliko ih je bilo u Osijeku? Bilo je dosta velik broj invalida i to teških stradalih u domovinskom ratu. Da, mislim da je Osijek što se tiče domovinskog rata bačen u zapečak. Kroz Hvidru Osijek je prošlo 2000, učlanjeno 2836 invalida. Normalno da taj broj je sad smanjen skoro na 2000, dosta nas je i umrlo, i, i, i tako da se e, smanjuje taj broj, ali znači mi smo najbrojnija udruga u cijeloj Hrvatskoj, Hvidra Osijek. Grad Zagreb ima više, ali e, grad Zagreb je pod više udruga Dubrava, Sesvete, Strešnjev, kada sad ne nabrajam, ali mi kao članica Hvidre smo bili u Savezu ali smo izašli prije 5-6 godina istog saveza, zato se i zovemo Hvidra Osijek 91. To možemo malo kasnije o tom, ali e, to je taj broj i, i ovaj s ponosom kažem da jesmo, nažalost ne volim to isticati te brojke jer, jer, jer smo nastradali ovaj grad i, i, i sve oko njega a, kad sam ispisivao naše poginule branitelje i građane na kapelci mira vi znate da tamo ima skoro 1800 imena, od toga 1400 je, je hrvatski branitelj bivše općine Osijek i 400 naših sugrađana koji su pomjeli u domovinskom ratu. To je sve e, plod hvidrne akcije prema politici bilo kojih gradonačelnika, bilo je problem negdje probit nekad neko vrijeme jednostavno mi do tih brojeva nismo mogli doći preko državnih institucija pa sam ja sam preko svojih veza i vezica, nažalost, dolazio o, što se kaže ispod stola do onoga što je Hrvatska država trebala ispisati barem točan broj pognuli, nestali i umrli hrvatski branitelje i naših sugrađana. I to smo mi kao Hvidra uradili zajedno s gradom Osijekom gdje smo pokrenuli jako puno akcija u to vrijeme od osme do 2013. Ne samo to, nego vi znate da mi osim radijatora nismo imali ni jedan spomenik u gradu. Vi znate našeg crvenog fiću, ja sam to inicirao i, i, preko Hvidre tu umjetničku instalaciju smo postavili. Kako nisam ni znao da što tako zaživiti. Morao sam užica da, kako se kod nas kaže u žargonu, i taj ten od predsjednika Josipovića. jedino što me je kostalo na toj umjetničkoj instalacije, fića koji sam kupio, od jednog našeg vukovarca za četiri tisuće kuna, a takvi spomenci dan vrijede preko par miliona nečega, tako da smo mi umjetničku instalaciju na ponos građana, grada Osijeka i njihovih branitelja, zajedno to je naš simbol obrane, taj fičo predstavlja naše građane, simbol prema bilo koje sili eh, armiji, bilo koje vrste. prepoznatljive je kako osjećanima, tako i, I zaštitili svijetu. smo, izvintaj i urbani grafit osjekne pokoreni grad od našeg pokojnog suborca Sušca. Donijeli smo jako puno stvari što se tiče šetnice 106. brigade naših dragovoljaca i tako da ono u tom trenutku što smo mogli kao Hvidra Osijek i s našim prijedlozima mi, mi smo izlazili to je ono što se tiče što je ispisano, ono što smo mi mogli Pobrojali ste stvari po kojima je Osijek poznat. Kad se dođe u grad pa se vidi Fičo, pa se vidi nepokoreni grad tamo kod gradskog vrta, to su nekakvi simboli Osijeka koji su postali i simboli domovinskog rata. Vratimo se tim 90. tim velikim brojevima koji ste pobrojali tada je bilo puno članova Hvidre. Vi ne samo da ste učinili njih vidljivima i da ste osvijestili sve sugrađane, da trebamo o njima brinuti i kako im posvetiti pozornost, nego ste organizirali i jedan niz akcija. Kako humanitarnih, tako sportskih, kulturnih. bila su to vremena koja su imala sasvim posebnu energiju. Pa jesu. Bio, bio je to i ne samo onaj obrambeni domoljubni zanos, nego i Hvidra Osijek je participirala u svim društvenim događanjima s Pravili smo jako puno humanitarnih koncerata u to vrijeme. Išli smo prema našim invalidima, prema našim gradu, županiji, općinama s time da, da se to što, što više uvježi taj naziv hrvatski ratni vojni invalid, da je to bio dragovoljac domovinskog rata u to vrijeme na ponos i diku hrvatskog naroda. Mi smo, mi smo, u to vrijeme gledali uz naše ljude u seljeništvu za dragovoljne akcije, koncerte, skupljanje, pomoći gradu u Osijeku, KBC u Osijek, su najveću suradnju, jer oni su nam ono prvi priskakali uz naše medicinare. Tako da sve ono što, što, je grad u tom trenutku trebao mi kao van struja izbačeni smo pomagali i civilima i sugrađanima kroz razno razne akcije. Hvidra Osijek ima i četiri športska kluba. Naša ponos je i Perjanica, sjedeća odbojka, gdje smo osvojili 11 naslova prvaka države Hrvatske. Bili smo na nizu svjetskih olimpijada za paralimpijske igre. Naš šahovski klub je bio u drugoj Hrvatskoj ligi, ligi Hvidra Osijek. Imali smo bočarski klub i, i imamo prije 7-8 godina klub karate u, u kolicima invalidskim gdje smo osvojili isto par svjetskih medalja od Rio de Pariza. Imamo jako, jako veliko što se tiče športskih dostignuća kao Hvidra. Bavili smo se jako puno i znači smo dobili zlatnu plaketu, socijalnu skrb našim invalidima, braniteljima i sugrađanima Mi smo preko gospodina Feletera, koji je rođen i osjećan, koji je za vrijeme 1991. godine jako puno pomagao gradu Osijeku u Austriji, u Beću je živio. Jako puno je kamiona i šlepera s našim ljudima iz Austrije dovezao u ovaj grad. I on je nazo mene tamo negdje 2008., 2009., 2010. godine za invalidska kolica, za pomagala, za električna kolica, za invalide, za krevete bolničke, koje su u to vrijeme i dan danas su jako skupi i nedostupni za naše sugrađane. Ja ću vam reći brojku, pa evo vi zaključite zašto je grad bez okljevanja nama dodijelio samo u, u toj uh, za socijalnu skrb što smo pomogli građanima. 271 kolica smo u par godina dopremili što kombijima, što malim kamiončićima iz Beča i okolice našim sugrađanima. Nijedan branitelj nije nijedna kolica dobio. Jer oni su našim sugrađanima je podijeljeno 271, od toga pet kolica električni, jako skupi. dvojici studenata sam mladi dečkima poklonili deset kreveta bolnički, na, što skavamo, mi kažemo na struju, koji su jed, par nije vrijedilo oko 10.000 eura. To je za mene ono bilo informacija, nisam vjerovao da toliko košta ta oprema, pomagala ta za invalide, našim sugrađanima. Bez toga još smo na stotine i stotine hodalica i štaka podijelili. Nećete vjerovati sve sugrađanima, rijetko ja mislim koji je branitelj uzio onu štaku, ako je trebala nekome, ja sam bio ostavio jedna kolica, za ne daj Bože, ako nam zatreba, sutra mi je došao jedan gospodin, treba mu, majka mu je teško bolesna od karcinoma, šta ću je dao. A preko sutra moja tetka slomila nogu, mislim, to ti je život. I sad meni toga puno treba za moju obitelj, ja sad moram okolo tražiti, iznajmljivati, kupovati. Ali nije nam je na krivo i to je Hvidra radila godinama plus što smo pomagali u svim akcijama od krećenja bolnice od ponaga na našim branitelima od progona naših branitelja generala a, mislim maksimalno smo zastupali onaj naš statut socijalna čeg se ja držim od kad sam predsjednik socijalna i pravna pomoć našim invalidima, njihovim obiteljima. Kako su godine odmicale, rekli ste, 90. je bio onaj domoljubni zanos, sve je to bilo malo drugačije, rat je bio dalje, članova je bilo manje, došlo i do nekakvih polemika, politika se kao i obično umiješala u sve, a i ljudi su ljudi, život je život, donesu određene prijepore, nesuglasice i nesporazume. Je li to promijenilo djelatnost vaše udruge i što se zapravo sad već imate jednu vremensku povijesnu perspektivu tih godina događalo. Je bila bila to turbulentna vremena, pogotovo kad je došla nova vlast 2000 godina. Nevjerojatno mi, mi uopće nismo vjerovali branitelj da ćemo mi biti prvi na udaru. To je strašno nas pogodilo. Mi smo mislili da će nas politike sve ostaviti. Imamo zakon o hrvatskim braniteljima koji je neki donešen. Mislimo da Jednostavno je bio progon smanjenje prava već doneseni od mirovina, od invalidnosti, od ovoga, od ovoga, od dragovoljačkih prava, od svega. Mi nismo jednostavno vjerovali da će se ljudi baviti s nama deset godina. E, s ljudima koji su na kraju bili etiketirani da smo lažni invalidni, da smo ovi, da smo ovi. Pa nismo mi institucije da sam ja nekom davo papire za invalidnost, pa ratni put. To se sve znalo u stvari mi taki kod mene nisu ni došli. Kod mene, kad neko uđe u kancelariju, ja ga prvo pitam, ako treba pomoći jeste vi dragovoljac. Ako on kaže da je dragovoljac, onda možeš biti što se mene tiče invalid. Ako nije dragovoljac, da nema oba dvije noge, ja bih rekao, izvinite, imate tamo druge institucije, pa nam pomog. Bilo je takvi slučaj, neki se ljutili, na mene neki ne, ali 99% se nisu ljutili, imam takav stav dok sam ja predsjednik udruge, ja ću pomagati dragovoljcima invalidima iz Ovčarskog rata. I mi smo tu jako puno, jako puno bili frustrirani s tim svim što se događalo oko nas, jako puno suicida je bilo. Ja sam par navrata išao na bombe svojih suboraca, vadio je iz ruku, vraćao osigurače sa štrikova, sa oni kablova za struju. Mislim, to su grozne situacije. Kad se sjetim toga... Jeste li imali kakvu pomoć? Jesu li pomogli institucije? Je li, znalo, znamo da ste osnovali i odjele za statusna pitanja za pomoć invalidima. Kako se u to vrijeme moglo pomoći da ne intervenirate već kad je pomalo kasno? Nevjerojatno. Nevjerojatno da smo sve to imali na, na, na svojim leđima. Državne institucije sve su bile na papiru, ali jako su malo sluha imali za prave probleme koje su te obitelji imali. A te obitelji su naši sugrađani, pa onda tek branitelji, invalidi, doktori, piloti i tako dalje i tako dalje. Znači, psiholozi i psihijatri su jednostavno nisu izlazili, rijetko koji na teren zato smo mi osnovali psihosocijalni tim gdje smo izlazili u jako teške situacije obiteljski di smo, gdje smo e, sa svojom upornošću svoje, svojim autoritetom sa svojim pozna, poznavanjem situacije ljudi u to vrijeme samoga stanja u osijeku i okolici društvu u hrvatskoj da smo jednostavno se skupili jako mučnih scena i koliko smo god mogli, pomogli smo. Evo, vratili ste me sad u... Možda je bilo još bolje da sam tri godine ratovao nego da sam to doživio u tom desetljeću. To se sad u zadnjim sedam, osam godina promijenilo. Niko nas ne dira više. Ono što imamo, ali nemamo prava, to je to. I puste nas na mjeru da preživimo još koju godinu. Jako nam se smanjuje broj populacije. Nama na dnevnoj bazi imamo u, u Hrvatskoj 13 do 20 sahrana od Caftata do Iloka i više. Još koji imamo suboraca i prijatelje koji si ne, ne prijavljuju uopće obitelji na te što imamo pravo od Hrvatske države zastavu i pucanje. Ima. Nije samo bilo u vašoj udruzi, bilo je u mnogim braniteljskim udrugama i mnogim udrugama proisteklih iz domovinskog rata da je došlo do podjela, tako ste i vi napustili krovnu udrugu. Mi smo imali problema tamo od kad sam ja i prije nego što sam ja bio moj prethodnik Damir Varaždinac je imao problema s tom i napustio je predsjednika HIDRE RH radi mi politike koji su bili sa, tukli su nas sa jako puno stvari. Mi smo za vrijeme Tuđmana i Šuška napravili prosvjed na trgu Svetog Marka radi zakona koji u ono vrijeme nije bio. Ja sam tada bio u, u vojci vojsci, normalno da nisam mogao, ali sam pratio sva zbivanja. Mi smo nastavili zaštitu prava, zato i postoje udruge. Da korigiramo ono što se ne sviđa i korektiv u društvu, sve udruge. Meni je žao, što malo više sad ima i udruga, ne samo Brantilske, ali ostali, gdje bi njihove rad uh, korigirao stanje u, u, našem gradu, u društvu, u Hrvatskoj, u politici, u kulturu, u športu, u bilo čemu. Znači, mislim da smo mi opravdali to i mislim da je razlog što smo izašli baš ta politika ovaj, kod mene u udruzi uh, svih stranaka većinom nas sveđe treća i 106. brigada ali ovaj, svi stranak ima i nikad nismo dovedeni koja je to bila stranka, za koga ili koje vrijeme. I ja sam uvijek je govorio, ako se mi ne bavimo politikom, politika će se baviti nama. Ja sam domalju kako sam 80. godina, 88. i 9. onda za HDZ i osnivač HDZ-a, tako sam i 2005. i 5. i 6. za Slavoniju i Baranju. Jel mi, htio sam neki uzor IDS-a, jer mi smo ovdje zbilja bili slijepo crijevo provincija, to sam se uvijek svađao u Zagrebu, da, da nikada nije ono što je istočna Slavonija, Osijek, Vinkovci Vukovar zaslužili, da nam to nikad ne može vratiti i, da se slabo jako ulaže u prosperitet Slavonije Baranje. i Baranje. I, zato nas je i dočekalo oni progoni generala, između ostalog, radi takvih politika i lutanja a, i branitelja i nikom ja tu ništa ne ni osporavam, svako ima svoju glavu. I dan danas bi ponovio možda, možda ovaj, bi samo ljude neke što prije makli od sebe, ali to ne možete promijeniti takav je život i, i mislim da bi se opet i dan danas sam zato da bilo koja opcija da dođe koja će se boriti za ovaj grad. Ja ću biti za njih. To uopće me ne zanima zeleni, žuti, crveni samo sad su neke karte posložile pa nam je sad sve krenulo nešto i ta Evropska unija, hvala Bogu, pa imamo Zlatno malo. Zlatno doba Osijeka. Da, ma, malo kažemo. trzavica, imamo sad u gradu, hvala Bogu o, da se ne premeti bilo ko da dođe, ali samo nek nastavi tim tempom, nek uzimaju mlade ljude educirati i, i da što se više ti sredstava povuče prema Osijeku i onda da, da svi naša djeca i ono sad da se vratim na početak taj domoljubni zanos to smo i tijeli da se ovo dešava, da se vraćaju naši ljudi, da žive, da rade, da ne pričamo o, o ratu ni o Ukrajini, ni o ničemu, samo da pričamo o NK Osijeku, o športu, o Radiju Osijeku, o, o ovdje o životu, u ovom gradu i o svemu i mi nemamo ništa, imam, mi smo ostali na Hrvatskom narodnom kazalištu NK Osijeku. Mi smo samo potom prepoznatljivi kad izađemo van, van države. Evo, van osjeka i države i svega. Kako vidite budućnost ove udruge? Ona udruga invalida domovinskog rata. Rekli ste da vas je, nažalost, iz godine u godinu, čak i iz dana u dan sve manje. Hoće li se osnovati neka udruga koja će čuvati ono sve što ste vi odradili za ove sve godine? Ovdje kao da smo pričali o par ratova. Hoće li biti nekakav nastavak cijele vaše priče? Kako vi to vidite? Ja se nadam da hoćemo u ovaj iz razloga, zato smo i osnovali Kubis, koji bi objedinjavao i objedinjuje, još što nije ono sto posta zaživilo sve udruge. Jer mi fizički odumiremo i imamo tu Kubis nas... je kratica za? Za sve udruge na području osječko baranjske županije. Koordinacija udruga Osječko-Baranske županije. I mi idemo k tome, pred, od nacionalne naklade, da znači da mlade ljude e, zapošljavamo u tu udrugu, da ni volonterski mi radimo. Ali kad nas ne bude bilo da imamo znači tu udrugu koja će biti plaćena, koja će se brinuti o datumima, o, o vremenu iz Domovinskog rata i da nas znaju zapuš, e, zastupati kad nas ne bude bilo da znaju objasniti nekim idućim generacijama ili školama ili ovakvim emisijama koje je ovdje bio prije 50-100 godina ako doživimo, ako doživimo, mislim ne bude nešto drugo prva crta u prvoj crti poštovani slušatelji čuli smo čime se sve bavi udruga Kvidra Osijek 91. koja je ove godine uz dan grada Osijeka dobila zlatnu plaketu Grb grada Osijeka za osobi doprinos u području socijalne skrbi. Razgovor s Miljenko Kolobarićem, predsjednikom udruge, snimila je naša kolegica Amoreta Bajto. Tonski realizator je Ozren Futević, ja sam Miruna Kastratović. Iduća prva crta na programu je za tjedan dana u utorak ujutro u 9.30.